Organizovani odvoz smeća na području općine Banovići realizuje se zadnjih nekoliko godina i do sada ovim projektom nisu bile obuhvaćene 3 najudaljenije mjesne zajednice, Aljkovići, Brezovača i Seona. Nakon što su potpisani ugovori sa građanima, počela je realizacija projekta i u navedenim mjesnim zajednicama. U mjesnoj zajednici Aljkovići od 81 domaćinstva, 51 domaćinstvo je potpisalo ugovor za učešće u ovoj akciji, da kažem, zakonskoj obavezi. U mjesnoj zajednici Seona potpisan je 81 ugovor i mislim da još dole ima građana koji nisu potpisali ugovor. Nakon toga, nakon ove, znači, evo, današnjeg prvog dana, od maja mjeseca će ovi koji su potpisali ugovor dobiti redovan odvoz smeća i dobiti svoje fakture za to, a ovi drugi građani, znači, će to morat ćemo angažovati inspekciju, je to zakonska obaveza. Kako je riječ o zakonskoj obavezi, ovisno o njenoj realizaciji, prema riječima Mostarlića, općina će se i ponašati prema mjesnim zajednicama. Dogovorili smo se na sastanku sa mjesnim zajednicama da ona mjesna zajednica koja ima odziv preko 80%, znači u zaključenih ugovora, da kažu koju divlju deponiju ćemo mi sanirati u našem trošku, znači što se tiče općine. I u budućnosti ćemo također posmatrati i odvoz smeća i neke druge komunalne djelatnosti, one mjesne zajednice koje izbjegavaju zakonsku obavezu kad su pitanje komunalne djelatnosti, imaće manje bodova kad budu aplicirali za kapitalne projekte kod općine. Tako da će to biti jedna vrsta posticaja i sankcije za mjesne zajednice koje učestvuju u zakonskim obavezama. Posao organizovanog odvoza smeća na području općine Banovići obavlja javno preduzeće Komunalno, koje ima sve potrebne kapacitete za ovu djelatnost.